Zima je zavladala i osječkim zovrtom. I dok jedni hrabro borave vani na otvorenom, drugi uživaju gledajući kroz prozor svoje tople nastambe. No kada stigne ljeto i vrućina, i jedni i drugi tražit će hladovinu u zaklonu drveća. A zahvaljujući građanima koji su odlučili donirati svoja božićna drvca s korijenom, te će hladovine biti više. Riječ je o ideji koja je potekla iz udruge plantaža. Prošle godine smo prikupili 20, 20 sabala, od njih se primilo 9 komada i to zbog činjenice što drvca od početka nisu bila izvođena na pravilan način, odnosno njihov glavni korijen je bio uništen. Drvca smo potom vozili po cijeloj baranji, obišli smo nekoliko osnovnih škola i posadili ih ondje. Ove godine odlučili su drvca darovati Osječkom zovrtu. Pužične jelke ćemo staviti kod Vukova u nastambu gdje ćemo im napraviti neku kao malu šumu da se oni imaju gdje sakriti od posjete i da imaju neki svoj mir. Koliko uh, inače imate prilike zanavljati ovaj uh, fond drveća u Zološkom vrtu, koliko će vam dobro doći od drvca? Pa dobro će nam doći svakako ta drvca, ali mi svake godine imamo neki plan i svake godine pošumljavamo Zološki vrt, tako da će je ovo samo di, jedan mali dio koji će nam svakako pomoć. Svaka pomoć dobro dođe s obzirom na to da je Osječki Zološki vrt površinom najveći u Hrvatskoj, što će reći da je posla oko pošumljavanja, ali i održavanja jako puno. Na, na 12 hektara se prostiramo tako da ima jako puno oko posla oko zelenila, oko održavanja, košnje, uređivanja stabala, šišanja, rezanja, tako da se nam na to odlazi dobar dio i vremena i truda i posla. U udruzi plantaža kažu kako je ovo tek mali korak pri očuvanju bioraznolikosti, no da se samo zajedničkim snagama može značajno utjecati na promjenu koja je nužna za smanjenje utjecaja klimatskih promjena. I smisa ove akcije, znači zagovarački pristup ne samo prema građankama i građanima, već i prema proizvođačima tih drvaca, da na što kvalitetniji i što pravilniji način ta drvca vade iz zemlje, kako bi ona zaista nakon toga imala priliku za svoj drugi život negdje u prirodi. I to je smisao zašto i građani kupuju drvca sa korijenom da se na kraju krajeva ta drvca onda i posade a ova zasad smještena u jedan od hangara zovrta bit će posađena čim to vremenske prilike budu dopuštale